školovanje kadrova, dakle ovaj softverski dio, ako ga možemo nazvati, kao što smo vidjeli prije kroz regionalni razvoj ide još 30 milijuna za infrastrukturu, dakle koji su već potpisani, koji su za realizaciju, dakle, i tu se vidi, dakle, jedna ogromna cifra koja će konačno u tom odgoju kadrova koji definitivno možda je bio malo i zanemaren. Možda ne od vas koji ste u tom segmentu davali važnost tome, ali možda u jednom pogledu uvijek smo išli nekako prema investicijama, rekli prošle godine smo, ne znam, milijardu investicija ostvarili u Hrvatskoj u obnovi hotela, 4-5 zvjezdica itd. itd. A malo se priča o ovoj važnosti kadrova. Što će te zidine, bilo one 5, 6 ili 4 zvjezdice, ako neće biti glavnog ključa uspjeha, to je čovjek. Stalno govorimo o čovjeku kao ključu uspjeha, o tom osmijehu, dobar dan, dobro, nadam se i bez maske na recepciji uskoro, pa dobar dan kad dođe neko na recepciju, usluga, kvalitetu, dakle, koju će pružati ti ugostitelji. Oni će biti slika i prilika onoga što im vi na neki način budete pružili. A da ćemo im pružiti sad daleko više nego što smo im mogli, jer niste im mogli više toliko i zbog sredstava, i zbog načina, i svega. Dakle, ovo dualno obrazovanje sa što više prakse, konačno ono što mi, možda ja sam u operativi godinama, sam očekivao zašto taj dečko, ta cura i koji dolaze, nisu toliko uhodani u onom dijelu, dakle, prakse, ako možemo to tako reći. Ovo obrazovanje, ne samo da će dati onim mlađima mogućnost školovanja, nego i svim starijima koji se na neki način žele i kroz cjeloživotno obrazovanje, ali i oni koji se žele iz neke druge struke prebaciti u ugostiteljsku, pa nastaviti tim putem, jer vidimo da u ugostiteljstvu i turizmu na neki način fali veliki broj turističkih djelatnika. Ako ćemo gledati u svijetu, na globalnoj razini 330 milijuna ljudi radi u ugostiteljstvu i turizmu. Dakle, jedan ogroman broj.